Korizmena molitva za duhovna zvanja crkve okupila je velik broj redovničkih kandidata s područja grada Zagreba. U crkvi Svetog Franje na Kaptolu program je započeo molitvom večernje. Nakon toga uslijedila je sveta misa koju je predstavio odgojitelj bogoslova Franjevačke provincije Svetih Ćirila i Metoda, fra Filip Đurđević. Glavna molitvena nakana ovog susreta bila je da Gospodin pošalje radnike u svoju žetvu kako bi oni bili nositelji njegove ljubavi u svijetu među ljudima. To je molitva i susret u kojemu zajedno mladi redovnici grada Zagreba zajedno s pukom mole da uistinu i sami prema onome na što smo pozvani budemo slika Krista u ovome svijetu i na taj način oni koji svojim življenjem zapravo postaju oni koji privlače druga zvanja. Primjeri privlače i to je ono gdje se upravo kroz molitvu možemo na taj način jedino doista krijepiti i biti oni koji dajemo svoj život jedni za druge. Upravo ovakvi susreti su mjesto u kojemu zapravo počinjemo od onog izvora, od euharistijske žrtve, gdje upravo po euharistiji počinjemo živjeti i taj euharistijski život i u našim zajednicama i u svijetu. Molitveni susret organizirali su Juniorat Hrvatske Franjevačke provincije Svetih Ćirila i Metoda te Povjerenstvo za promicanje duhovnih zvanja Hrvatske redovničke konferencije, potaknuti prošlogodišnjom inicijativom Braće Dominikanaca. Bitno je da se i mi svi i upoznamo i udružimo, jer mi svi radimo na istoj gospodnjoj njivi, pa onda trebamo se i upoznavati. Pa jako bitno, pogotovo sada tokom naše formacije, gdje smo još svi nekako tu na istom mjestu u Zagrebu, jer kasnije kad ćemo se raštrkati po našim samostanima župama, nema tu baš nekog upoznavanja, više suradnje, što smo stekli, poznanstvo smo stekli i s time možemo raditi dalje. A potrebe su sve veće i veće, da treba uključiti neku i tu interdisciplinarnost i povezati više karizmi redova sa dijacezom naravno i raditi skupa, jer jednostavno tako su vremena i treba raditi zajedništvo, na zajedništvu. Nakon svete mise uslijedilo je euharistijsko klanjanje, a na posljedku i okrijepa, te prilika za druženje i bolje međusobno upoznavanje.